Poštovani predstavnici medija, hvala vam još jednom na interesu za ovu našu današnju konferenciju. Naime, na tragu svega onoga što se u Hrvatskoj događa po pitanju zlostavljanja žena i na tragu nemilih događaja unazad zadnjih nekoliko mjeseci, mi smo kao socijaldemokrati, kao klub zastupnika ovdje u Hrvatskom parlamentu imali potrebu podcrtati danas neke stvari na ovoj tiskovnoj. Prije svega želimo reći, kada govorimo o ubojstvu jedne žene, uopće nije bitno da li je njen ubojica rastrojen, da li je on psihički bolestan, da li je on kratkog fitilja, za nas je jedino bitno da je riječ o činu kojim je prestao život jedne žene među nama. Ovakve karakteristike potencijalnih počinitelja mogu biti olakotne okolnosti njemu na sudu. Ali nikako ovakve karakteristike ne mogu biti olakotne okolnosti za društvo i za nečinjenje društva. Jer činjenica je da smo svi skupa kao društvo zapeli i da nismo definirali alate za rješavanje rodno uvjetovanog nasilja nad ženama, s kojima se u Republici Hrvatskoj u kontinuitetu susrećemo. Ti nemili događaji i to nasilje nad ženama često, kada dođe do njegove eskalacije, poprima velike medijske razmjere, nalazi se na naslovnicama i budu udarne vijesti u svim medijima. I to je uistinu nešto prestrašno. Prestrašno je kada se dogodi ubojstvo žene. Kada se dogodi bilo kakvo ubojstvo na području Republike Hrvatske. Zadnje ubojstva je ovo ubojstvo u Rijeci, a prije toga, nemojmo zaboraviti, imali smo i ono okrutno ubojstvo prije 70-ak dana u Splitu. I onda ti medijski natpisi postaju brutalni, ali oni nisu brutalniji od samoga čina. Oni su upravo onakvi kakvi opisuju hrvatsku stvarnost. Jer nasilje, a nasilje nad ženama je svugdje oko nas. Nasilje proživljavaju žene svih dobi, nasilje proživljavaju žene bez obzira na njihovu edukaciju i nasilje proživljavaju žene u svim dijelovima Hrvatske, bez obzira gdje žive, da li žive na selu ili žive u gradu. I to je ta naša brutalna stvarnost s kojom je potrebno konačno da se suoči hrvatsko društvo. Dakle, danas ovdje u ime Kluba zastupnika Socijaldemokrati želim podvući da više nije riječ o izoliranim slučajevima u Republici Hrvatskoj. Mi ovdje govorimo o pojmu femicid baš svagdašnji. Femicid se može dogoditi bilo kojoj ženi, na bilo kojem mjestu i bez nekog osnovanog razloga. Danas, jučer, prekjučer, stručnjaci upozoravaju da ne postoje propisani protokoli kojima bi se mogao procijeniti rizik mogućeg nasilja u obitelji, a koji može dovesti do femicida. Ali gledajte činjenicu, ti protokoli ne postoje, ali te protokole propisala nam je Istanbulska konvencija. To je naša obveza. Dakle, nama iz godine u godinu prolazi vrijeme da smo ratificirali Istanbulsku konvenciju i da smo preuzeli obveze. A još uvijek mi nismo postupili po osnovnim zadaćama iz Istanbulske konvencije. Znači, ne postoji timski rad u institucijama, nema komunikacije među njima, posebno kada se radi o procjeni rizika. Naravno, svi ćemo se mi složiti da nije moguće spriječiti svaki zločin. Isto tako, činjenica je da nije moguće jasno definirati odrednicu društva koja kaže koji su to zločini iz mržnje, ali je potrebno da se društvo jasno odredi da je svaki oblik nasilja u Republici Hrvatskoj neprihvatljivo ponašanje. Samim time je potrebno da počnemo mijenjati svijest od najmanjih nogu, od vrtića, škola, preko naših adolescenata i mladih, do toga da u zrelom, razvijenom društvu partneri nisu vlasnici jedni nad drugima, već je naše društvo ravnopravno. Činjenica je da u Hrvatskoj postoje razmišljanja da su žene drugotne.
Upravo je to problem našeg hrvatskog društva i to je nešto protiv čega se moramo boriti. Jer žene i muškarci jesu različiti, ali oni su jednaki u svojim pravima i oni su jednaki u tome da moraju biti ravnopravni. I zato, poštovani predstavnici medija, nas u Klubu Socijaldemokrata iznimno čudi, a još više žalosti činjenica i stav Vlade Republike Hrvatske, koji je svojim mišljenjem sa prošlotjedne sjednice vlade poručio hrvatskim građanima, ženama žrtvama nasilja, obiteljima žena koje su stradale u femicidu, da u Hrvatskoj nije potrebno mijenjati kazneno zakonodavstvo. Da u Hrvatskoj nije potrebno u kazneni zakon uvesti pojam femicida. Iako je to upravo Klub Socijaldemokrata u Hrvatskom saboru 1. prosinca 2021. godine kao prijedlog izmjena zakona uputio u proceduru. Tražili smo da se definicija koja je važeća u zakonu Republike Hrvatske, kaznenom zakonu, zločin iz mržnje, dopuni tekstom, citirat ću. Ili kazneno djelo počinjeno od strane muškaraca nad ženom, motivirano njezinim spolom i mizoginijom, odnosno femicidom. Zašto smo to tražili? Zato što pratimo statistike, gledamo što se događa. I gledamo omjere femicida koji se događa u drugim zemljama Europske unije u odnosu na ono što imamo u Republici Hrvatskoj. Mi u Republici Hrvatskoj imamo sve razloge, ali sve razloge, da budemo prva zemlja Europske unije koja će pojam femicida uvrstiti u svoje kazneno zakonodavstvo. Pozivamo premijera i vladu da u nečemu budemo pozitivan primjer za ostale članice Europske unije i da kada ne možemo rješavati to na drugi način, to rješavamo žešćim kaznenim zakonodavstvom. Jer kada bismo u kazneno zakonodavstvo uveli pojam femicida kao najtežeg oblika zločina iz mržnje, onda bi poruka ovoga društva bila potpuno jasna. Femicid je u Hrvatskoj nedopustiv. A vladajući, osim da prihvate taj naš prijedlog, oni u kontinuitetu odbijaju sve prijedloge koji dolaze sa strane oporbe. Pa tako vladajući u kontinuitetu odbijaju i prijedlog kojim pozivamo na edukaciju, kojim pozivamo na učenje o ravnopravnosti, kojim pozivamo na implementaciju Istanbulske konvencije. Mi i danas i u protekloj godini u Hrvatskoj bilježimo sudsku praksu u kojoj je počinitelj nekakvih zlodjela nad ženom kažnjen jednako kao i ona koja se je branila. To je stvarnost naše Hrvatske. Svijest je najteže mijenjati, ali je zadnji trenutak da to krenemo činiti i da to krenemo činiti zajedno. U Hrvatskoj su uvriježena razmišljanja i ponašanja zbog kojih najčešće dolazi do obiteljskog nasilja, a korak po korak iz tog obiteljskog nasilja nad ženama dolazi i do obiteljskog nasilja sa kobnim posljedicama. I da ne bi bilo nekakvih dilema, nasilje nad ženama u najvećoj mjeri čine poznati počinitelji. Čine njihovi partneri, bliske osobe ili bivši partneri. A kada govorimo o upravo takvom rodno uvjetovanom nasilju koje završava smrću žene, tada govorimo o femicidu. Pozivamo odgovorne da pređu sa riječi na djela, da iskoriste sve mehanizme i da od Hrvatske izgradimo jedno bolje društvo u kojem ćemo pomoći da stasaju zdrave generacije, a te zdrave generacije će onda biti jedini put u to da iskorijenimo ili do minimuma smanjimo obiteljsko nasilje u društvu. Hvala vam. Vesna Nađe.